Evo nas na novom izletu. Evo već treću godinu zaredom smo na Vlašiću. Prve godine smo bili na Paljeniku. Druge godine smo bili u Vlaškoj gromili. A sada idemo jednu malo veću turu od Galici prema Devičanima do Konjski. Spuštamo se na stari grad iznad Travnika. Dan nam je idealan što se tiče temperature. Malo nam evo sad sunce progrijava, ali mislim da nam ne bi trebalo biti kiše, što je nas. Nakon pauze za doručak nastavljamo dalje. Sada nam je oblačno za razliku od sunca koje je bilo kada smo dolazili. Ali kao i uvijek, to je pogodno za hodanje. Čak sad nema ni vjetra nešto. Da li je to zbog oblaka, nisam siguran. Ali sada idemo prema Konjskoj. Mislim da imamo neki 2 sata. Trenutno je 10:15. Zanimljivo ići ovdje ovim srtom, ivicom Vlašića. Zbog toga što sam ovaj dio čitav život gledao od ozdo. Sada sam tu na ivici i pogledao da fenomen. Kipa je ostanalo. Ono što mi je još jedna želja, sa ovamo dole spustiti se kada. Drugu priliku. Jedan veliko, veliko zanimljiv. Vrh neki špic, šta je. Ima pogled. Od komara, pa dole, do ispod vitica. Thank you.
Evo na opet sunca. Otvara se nebo. Ispred nas oblaci. A ide nas je već. Kako nas je dan poslužio. Hladno je rovat. Imamo lijep pogled na svaku stranu. Je zapravo ovo jedan dio lova koji sam odvijek želio posjetiti, kako sam bio već rekao. Čita život sam ovaj ovdje špic gledao od ozdo, jer se vidi iz Vitneza, dom gore iznad Travnik. Ali jednostavno nisam imao prilike nikada da dođem na njega. Od sada imao priliku da idem.